Festival je zvanično otvoren malom smotrom umjetničkog stvaralaštva djece. Ovdje smo učestvovali sa recitalom, nas zajedno kao razred. Jako mi se svidjelo ovdje jer ima različitih kreativnih izražavanja drugih učenika i bilo je stvarno jako lijepo i svake godine dolazim. Meni se ovdje jako dopada zato što smo svi zajedno se družimo i možemo upoznati neke druge ljude i zajedno svi biti. Otvorena je izložba ilustracija, ovogodišnje gošće ilustratorice Sanile Husić Musabašić, mlade umjetnice, čiji su prvi koraci u svijetu umjetnosti vezani upravo za ovaj festival. Zapravo kao đak srednje škole primijenjenih umjetnosti sam u 2003. godine bila gost kao zapravo asistent ilustratora upravo na Vezenom mostu. Tada sam krenula i sa ilustrovanjem. Prva kuća izdavačka za koju sam počela da radim je bila Bosanska riječ Tuzla, čiji sam bila i stipendista. I današnji dan je zapravo moj povratak kući, ja rekla. Festivalski program će biti nastavljen brojnim drugim sadržajima, od kojih su svake godine najljepši susreti pisaca sa mališanima u bibliotekama i školama. Biće naravno i ove godine susreti sa piscima, i to će biti veći broj pisaca nego prošle godine. Na festivalu će biti uručena i glavna festivalska nagrada Mali princ za najbolju dječju knjigu u regionu.